San snova. Naziv je to naše nove dramske serije koju ćete od jeseni pratiti na RTL-u. I prije nego što je prikazana, serija izaziva veliku pažnju. A baš tako bilo je i na predstavljanju u Makarskoj. Zašto je serija doista san snova? E, to zna Ružica Đukić. U Makarskoj se nije snimila ni serija ni film, a onda smo to odlučili promijeniti i u biser Dalmacije dovesti glumačke bisere. Raditi uz more, raditi ono što voliš i raditi nešto što će ljudima uljepšati svakodnevicu. Pa to je san snova. Ekipa, zašto ovaj projekt san snova? A zato jer prvi put glumim fantastičnu ulogu na televiziji. Zato što je odlična ekipa. Zato što sam u main castu, konačno. Zato što se smijemo stalno na setu, a ja se obožavam smijati. I što radimo od zvizde do zvizde, bogati, a nikad se ne umorimo. Zašto je za producente ova serija san snova? Ružica, uvijek se znala postaviti pitanje. Zbog pet stvari. A to su? Ideja. Kreativna strana, znači nešto lijepo dobro napisati, naći dobre glumce, posložiti dobru produkciju i imati malo sreće. Meni je san snova raditi sa ovim ljudima i čim je ekipa dobra, čim su glumci dobri, čim uživamo u lokacijama, snimanju, ne shvaćamo zapravo da je to posao, nego je to jedna familija, apsolutno mi se ovo sve čini kao san snova. Naši su producenti trebali prelijepi dalmatinski grad, a Makarska je željela baš RTL. Autori ovog novog projekta su u pravilu do sada napravili inače vrhunske stvari. I onda kad znate kakav tim imate autorski na jednom projektu, onda ćete napraviti sve jednostavno da ih dovedete. Jer ono, ne možete pogriješiti. Kakvi su komentari, jel se već pročulo po gradu? Znate kako je u malom mjestu. Kad je neki šušur, odmah je to zanimljivo šta se događa. Mislim da svi objeručke prihvaćamo i širokih srca i ruku cijelu produkcijsku ekipu. I vjerujem da ćemo biti dobri domaćini. Nadam se da ćemo na neki način i opravdati ovo povjerenje. Povjerenje koje će, već sada svi tvrde, dati i gledatelji. Ma to se mora, mislim, energija se uvijek prenese. Svima se to sviđa i očekujemo da će to biti gledana serija, znači ništa manje od san snova.